Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u posljednju ovogodišnju emisiju, i to svečanu emisiju Normalan život. Nadam se da ste u miru i u zdravlju i svečanosti u ovim blagdanskim danima sa svojim dragima i da su nekako najljepši ukrasi oko vas, vaša djeca, vaša obitelj, i da se baš dobro čutite i zapravo da oživotvorujete i pravi smisao ovih naših blagdana. Danas u novogodišnjoj emisiji htjela sam imati posebne goste koji su naš istinski uzor, koji su inspirativni ljudi, koji imaju teškoća u životu, ali nekako snagom svoje volje, sa veličinom svoje duše i prije svega posvećenosti prema drugima svjedoče kako je život najljepši dar i najveći blagoslov i da se moramo sa puno više odgovornosti prema njemu odnositi. Dakle, ljubav je temelj jednom i drugom. S velikim vam poštovanjem predstavljam, prvo ću vam pročitati njezine uspjehe, a onda ćemo vam je tek pokazati. Dakle, ona je modna dizajnerica. Ambasadorica je osoba s invaliditetom, sudionica je na mnogobrojnim festivalima, Legenfest. Autorica je kolekcije za izbor Miss Mama. U revijama djeluje više od 20 godina. Također u obrtničkim revijama Figurin. Autorica je mega kravate od 3 metra. A prva kolekcija bila je Jezerska sirena 1998. godine. Autorica je Draženovog dresa od 3, 5 i 7 metara koji su izrađeni u svega od 5 dana. Dobitnica je zlatne medalje za modu na svjetskim umjetničkim igrama. Također je kreatorica Šibenske gradske straže od 2006. godine i dobitnica je plakete grada Šibenika za doprinos kulturi. I puno još toga je naša draga Karmen Herceg iz Šibenika. Dobar dan i dobrodošla. Hvala na pozivu i divnom riječima online. Hvala. Drugi moj gost, malo ću kraće reći, ali iznimno mi je drago i sa velikim poštovanjem ga predstavljam i zahvaljujem što nam je došao. Autor je knjige Kadena šibenskih ljudi i dobitnik grada Šibenika za izniman doprinos u stvaranju. Pjesnik je, ali kao što sam rekla i za našu Karmen, puno više od toga. Imamo danas za čuti puno važnih životnih poruka. S velikim poštovanjem Siniša Kostelac, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Nabrojila sam samo malo, tako malo, a vi ste tako puno. Što bi još možda istaknuli osim ovog što sam sad rekla uvodno? Pa svakako prvo mi na pamet pada, recimo napisao sam stihove za himnu izbora Najljepša mama Hrvatske, za koju je glazbu napisao Hrvoje Herček, aranžman je napravio gospodin Toni Eterović, pjesmu je otpjevao Bojan Jambrošić, eto recimo i u glazbenim vodama sam prisutan, eto, kroz emisiju ćemo se svakako nadograđivati. Svega toga dotaći. S obzirom da sam počela sa našom dragom Karmen, ja bih svejedno voljela da mi vi nastavite, dragi poštovani gospodine Kostelac, zato što je jedna od pjesama, jedna od 955 pjesama koju ste stavili u svoju hvalevrijednu knjigu i pjesma prema našoj Karmen. Pa vas lijepo molim uvodno da pročitate pjesmu o Karmen, a onda ćemo sa Karmen razgovarati. Izvolite. Evo, ovako. Tko ne zna za njenu gažu, učini monturu za gradsku stražu i od Dražena znamenitu Maju, onu za koju svi znaju. Karmen, persona koja nema mira, koja drito u srce dira. Neki je zovu i žena zmaj, osoba koja ne priznaje kraj. Karmen, persona koja nema mira, koja drito u srce dira. I sve nas je u srce dirnula. Sve nas je u srcu dirnula. Draga Karmen, vi ste modna dizajnerica, pretpostavljam da pogotovo sada u ovo vrijeme slavlja imate jako puno posla. Možda ste i propustili nešto kad ste nam već tu došli, ali možda uvodno da nam se vi predstavite na način da nam kažete koji su ljudi vama uzori i otkud vi crpite tu snagu i radost, ne samo radost življenja, nego i radost stvaranja. Teško je početi
sa jednom osobom koja je nadahnuće. Kroz život svi susrećemo ljude koji na neki način doprinose izgradnju nas samih. Smatram da je najbolje od svakog uzeti ono nešto najplemenitije i od sebe pokušati napraviti najbolju verziju sebe, ne kopirati nikoga. Ja sam ovako nelihna kao što je gospodin napisao i volim biti svoja glava, znači unikatna, na način da od humanosti do posla cijenim iskrenost, znači ja kad šivam haljine, volim individualno pristupiti osobi koja će to nositi, jer nije bitno koliko je bogata i lijepa haljina, nego kako se neko u njoj osjeća. Tako je sa tijelom i sa našim životima od početka. Kad volimo i sebe i ljude oko nas, a tome nas uči obitelj. Normalno je da u obitelji postoje dani kad se svi podupiramo i kad se ne slažemo. I to gradi karakter i nauči nas da se izborimo. Ja volim reći da život nikoga ne čeka. Znači, ne treba nikad gubiti vrijeme na ono što je bilo, na ono što smo krivo napravili, što smo ne znali. Nije samo da reći ne znam, trebam pomoć. Jednostavno smatram da uvijek treba se gledati pozitivno, da svaki problem ima rješenje i da se samo može naći nešto lijepo, a najljepše je kad činite druge sretnima. Bilo to haljinom, dobrim dijelom, sitnicom, lijepom riječju ili samo nekoga saslušati. Ali ovo sve što govorite je zapravo, rekli ste, temelj jest obitelj, ali kroz životna iskušenja, kroz različite izazove, kroz različite ljudske predrasude, mi zapravo i gradimo svoju osobnost. Tako je. Vi ste se sigurno susretali i sa stigmatizacijom i sa različitim teškoćama kao svatko od nas u životu. Međutim, ono što je meni fascinantno kod vas i što ste mi rekli, važno je ostati svoj i znati koliko vrijedim. Trebamo se sami izgrađivati. Točno. U obitelji, pošto ja radim kao i volonterski motivator osobama sa ne samo invaliditetom, nego i sa manjim samopouzdanjem i tako, vidim da je prvi kamen spoticanja i koji najveće, najdublje traume ostavlja u životu od nas roditelja i djece. Ako se roditelji srame djeteta, ne odre ga, skrivaju ga, jer drugačije toga još uvijek, nažalost, ima, onda dijete ne može izgraditi samopouzdanje, jer obitelj je sve što imamo do puberteta, tako onda stvaramo realne kontakte sa okolinom i gradimo na temelju. Ja sam imala sreću da moji roditelji koji nisu školovani, bogati i ne znam šta, su bili intelektualno dovoljno hrabri i sposobni nositi se sa djetetom koje je drugačije u okolini, koja je dosta primitivna. I nikad ga nisu skrivali. Ja sam putovala sve živo s njima, bila na izletima, školovala sam se. Završili ste fakultet, ostvarili ste se, zapravo postali ste brend u onome što radite, a zapravo ste ostvareni nekako posložena osoba u svakom smislu. Zato uistinu treba snaga i zato vi jeste inspiracija i motivator za sve nas. Za sve nas. Ja se ga ne volim doživljavati kao volju, vrijedniju ili nešto posebno, ali ako je stvarno nekome moj primjer razlog da sam krene naprijed, onda je moja dužnost da o tome javno govorim. Meni, na primjer, moj hendikep nije sletnja, ja se ne sramim, ja se s time nosim na najnormalniji način i drago mi je kad vidim da djeca, recimo, ljeti na plaži, mene doživljavaju ravnopravno kao sve druge i uče se da svako ko ima neki drugčiji problem, jednako vrijedi da ne treba guljiti u nekoga, da ga ne vrijedi, da ne treba hodati koljarima oko tih ljudi. Jer u biti nekad je previše pomaganja, odlaganje. Čovjek mora iskoristiti svoj potencijal, ako ga vi sputavate, vi mu zapravo ne činite dobro. Kad ste se zadnji put okupali u moru? Prošli tjedan. Kada? Prošli tjedan. I zato smo ljubomorni. Evo, gledamo vam vašu boju. Evo, hvala vam najljepša.
Dragi gospodine Kostelac, vi ste također imali puno životnih teškoća, puno životnih iskušenja. Idemo sad malo da se samo nadogradimo na ovu priču i vi također imate obitelj s kojom se ponosite, imate puno prijatelja. Danas održati prijateljstvo je velika stvar. Vi ste ovdje izabrali 955 ljudi, pretpostavljam da ih ima i jako puno. Vi morate poznavati ljude da biste mogli iz duše nešto o njemu reći. Možda malo o tim prijateljima, odnosno prijateljstvima, jer ste vi zapravo kroz medije već i poznati i svjedočili o tomu koliko vas ljudi prepoznaju, koliko vas poštuju, a vi im znate zahvaliti. Pa prvo bih rekao i prije Kadene i prije knjige kako je došao ovaj moj problem. Meni su se prijatelji, kako nas je život rastavio, mnogi prijatelji su mi se vratili, spojio nas je opet život. Ljudi mi jednostavno žele pomoći na razne načine. Pa evo sad imali smo i u listopadu 35 godina mature i moje kolege, ne iz mog razreda, nego cijela generacija, ugodno su iznenadili, uplatili su mi donaciju. Tako je, bila je lutrija i odlučili su da mene pomognu. Eto, hvala mojim prijateljima, maturantima od prije 35 godina. A što se tiče same Kadene, moram reći da je nisam samo ja uređivao, nego sam koristio moć mreže, odnosno Facebooka, pa sam u grupi Šibenika Sjako napravio sve skupa 5 javnih poziva i ljude zamolio da predlože koga bi oni htjeli unutra. Pa je neko predložio babu, didu, susjeda. Malo bi čakulali o toj osobi, organizirali smo i javna slikavanja, tako da sve to bude na nekom nivou. Ali ovo je jako važno. To mi je jako drago što ste rekli babi, didovi, ne znam. Poštovani gledatelji, zato što manje sredine znače da imaju velike ljude koji možda nisu promovirani, samozatajni, a čine velika djela. I zato mi je bilo prekrasno slušati upravo o tim običnim malim ljudima, ali velikim ljudima po srcu i po djelima. Pa da, kad pogledate kuće u Šibeniku gradu, nisu to trogirske palače, mislim na stari dio grada, to su kuće gdje je različito kamenje, različitog oblika, različito klesano. Tako je ova Kadena šibenskih ljudi, upravo nisam ja gledao, niti mi nismo gledali da je neko profesor doktor ili je neko Siniša ili je neko ne znam ko. Bitno je da ima neki doticaj sa Šibenikog grada, odnosno kad bi baš gledali geografski, uzeli smo da je to područje koje pokriva Šibenska biskupija, tako da imamo ljude sa Murtera, iz Rogoznice, iz Halelarge, raznih profila, ali eto, ti ljudi su nekome nešto značili i mi smo ih zabilježili u toj Kadeni, šibenski ljudi, isto kao što je Juraj Dalmatinac svoje suvremenike uklesao na glavu kao glave na Šibensku katedralu, tako sam ja uz pomoć mojih prijatelja, sugrađana, suvremenike moga doba, tako reći, uklesao stihovima u jedan libar koji smo nazvali, eto, Kadena šibenski ljudi, koji će ostati. I moram nešto naglasiti, na što sam posebno ponosan. Kadena nije bila u prodaji, to knjiga nije prodavana. Napravili smo akciju, skupili smo sredstva, pokrili smo njene troškove. Tiraža je bila 1300 primjeraka i oko 1230 je podijeljeno, još oko 60-70 komada kod mene. Čekaju ljude koji nisu htjeli da im knjiga ide poštom, nego su htjeli baš, žele mene susresti pa da popijemo neku kavu, da im se potpiše ili tako. Tako da eto, cijela tiraža od 1300 primjeraka će otići u ruke koje žele doista imati knjigu. Ali ovo je spomenik jednoga vremena. Ovo je spomenik, to će danas sutra unuci čitati o svojim bakama, djedovima, ne znam, roditeljima. Ova knjiga, iako ona nije Biblija, mogu kazati da se ona čita kao Biblija, ne kao roman u hipu. Nego se vrti danas ovoga, a vidi sad, evo, vidi Mate, a vidi Nevenka je tu, vidi Jure je tu. Pa onda tako mi kažu ljudi, znaš, našao sam, sitija se me, vidija sam ga. Upravo to svjedočanstvo jednog vremena. I usmenom predajom zapravo to ide. Ali ono što je sjajno,
da ste vi o njima napisali pjesme kroz njihove osobne karakteristike. Uvijek gledate da su to dobri ljudi, časni, ne gledate da svi moraju biti fakultetski obrazovani, ali daju sve od sebe, daju puno duše za druge. Pa više manje, nisam naivan, ali više manje svaki čovjek ima nešto dobro u sebi i to dobro sam ja pronašao u svim tim ljudima. Jednostavno, vratit ću se na 2007. godinu, kad mi, nažalost, nakon 8 mjeseci borbe po europskim klinikama premijenio moj sin Jakov. Ja sam uzeo za životni moto: dobro se uvijek dobrim vraća. Kako ću ja to dobro vratiti? Ajde, dobro, Siniša, imaš taj neki dar ili pokoru, recimo dar. I odlučio sam da to bude kroz poeziju. Eto, desila se ova knjiga. Tako i darivam svoje prijatelje poezijom, da li vjerskom, da li ljubavnom, da li zavičajnom, domovinska poezija. Jednostavno, darivani ljudi to jako lijepo primaju, ljudi se pronađu, zahvale ti, kažu: sina, onu sam ti pismu uzeo. Ba neka si uzeo, meni je to čast šta si uzeo, šta si spremija, šta pjesma živi kroz ljude. Ali, evo, poštovani gledatelji, ovdje imamo osobu kojoj je preminuo sin. Vi ste se razboljeli, dakle, gospodin nam je došao malte sa zračenja, ali imate snage pisati ljubavne pjesme, imate snage za zahvalnost, za život, vi još uvijek imate taj osjećaj da vidite i osjećate ljepotu i dobrotu. Dakle, niste se dali potonuti, niste dali da se sad doma i da se jadate nad sobom, da ste u nekom strahu, nego naprotiv, svaki dan je poseban dan. Tako je, i svaki dan zahvali Bogu što ga imaš. Imaš svjetlo, predaji svjetlo, stvaraj svjetlo. Mislim da je majka Tereza rekla: ako si bar jedan osmijeh u danu izvukao nekome na lice, taj dan si uspio. Ili još što mi se sviđa, poštovani gledatelji, ako želiš mijenjati ovaj svijet jer ti se ne sviđa iz bilo kog razloga, idi doma i voli svoju obitelj. A obitelj mi je podrška samo takva, da njih nema, ne bi bilo ni mene. Ipak odlazak i Zagreb na liječenje, u Split na liječenje, ja to jednostavno sam ne mogu odrađivati. To me vodi supruga, pomogne mi sin Josip, pomogne mi kćer Lucija. I brojni prijatelji. Naravno. Molim vas, pripremite si pjesmu koju ste posvetili svom posebnom uzoru, a sad bih molila Carmen upravo da govorimo o toj posvećenosti ljudima. Vi ste rekli da vas uvijek raznježi nečija dobrota. Vi sama ste prekrasna osoba i volite služiti drugima, kao što ja kažem, dakle, da učimo od drugih i da nekako nas ta dobrota i ta suradnja svakodnevna sa različitim ljudima zapravo obogaćuje i ona nas osnažuje. Tako je. Kad ne znaju moje poslovne kolege se začuditi kad ja dosta strogo povlačim crtu između privatnog i poslovnog. Jer ja ne želim biti kao oni. Ja kad gledam hiper uspješne ljude, oni stalno su na mobitelu, trče, nemaju nedjelju, nemaju obiteljski ručak, nemaju prijatelje. Znači, oni nemaju privatnost, nemaju ljubav, nemaju bliskost. Oni trče za novcem i tim nekim uspjehom, a na kraju dana im se sve raspadne. Kad dođu u praznu kuću, kad djeca nemaju više taj odnos, neki zdrav. I ja sam na vrijeme spoznala, ja sam mogla možda uspjehom ili financijalno uspjeti puno više nego što jesam, ali ja nisam gladna, nisam nikome dužna. Imam ono što je dovoljno za pristojan život. Normalno čovjek uvijek želi više, ali prioriteti su bitni. Kako si ih posložimo, tako živimo. Mislim da je najveća greška ljudi koji uvijek traže krivca u nekom drugom. Jer ipak mi vodimo to glavno kormilo kroz život. Okolnosti nas ljuljaju lijevo desno, ali mi smo ti koji možemo stati ili krenuti. Ono što mi je posebno lijepo kod vas, a i gospodina Siniše, jest
ljubav prema starima i nemoćnima, prema svojim roditeljima. Stalno ističemo koliko ne smijemo zaboraviti svoje djedove i bake. Oni ne smiju biti nevidljivi. Oni pogotovo u ove dane blagdana moraju biti s nama. Moraju biti jer to je posebni blagoslov. Evo pa nekoliko riječi o vama, a onda ćemo gospodin Siniša. Meni je na Kolinglju, ja sam iz obitelji gdje mi ručamo kad god možemo zajedno. Bio to običan radni dan, nedjelja ili blagdan. Mnogima je to neobično danas i čude se, a mene neki dan baš zasmetalo me kako danas da bi doživjeli empatiju i vidjeli da je neko potrebit, nam treba apel na Facebooku ili medijima. I komentirala sam, ja volim komentirati na društvenim mrežama, jer one su tu da osvijeste nekog. Meni je za zagalu šalu i posao, ali smatram kad je već tu mogućnost nečeg većeg da to probam iskoristiti. Postoje udruge koje pomažu ljudima i to predivno. Ali po mom osobnom mišljenju, kad živite u maloj sredini, vi poznajete ljude oko vas, ali ih ne vidite, vi ih uopće ne doživljavate dok ne pročitate da vaš drugi susjed gladan i u problemima. I onda odjedanput su svi humanitarci, svi suosjećaju, svi pomažu za korisnu i vrijeme oko Božića. Naravno, bolje pomoći kako nego nikako, ali trebamo se zapitati gdje je stvarna humanost i empatija, jer ako ne poznate ko je do vas i u kojem stanju, sutra vrlo lako možete vi biti na njihovom mjestu. Da, i vrlo često znamo isticati u ovoj emisiji kako nikako ne smijemo iskorištavati nečije siromaštvo, tugu ili bolest i zapravo im ubijati dostojanstvo. Dakle, etički moramo razmišljati o tome da mu ne nanesemo još i veću stigmatizaciju. Ne smijemo gledati tu djecu nemoćnu koje nitko ne pita da li ono želi biti tako slikano, nego moramo živjeti upravo ovo kao što vi kažete svaki dan, da budemo svjesni njihove potrebe i da pomognemo prije nego oni traže. I ako smijem dodati, protivnik sam, a ima i takvih, koji tu ljudsku empatiju znaju zlorabiti. Znači, glume vječnu žrtvu i promoviraju sebe. Ja osobno nisam nikad se osjećala kao žrtva. Nikad nisam htjela tuđu pomoć ako mi doista ne treba. I smatram da čovjeku je, recimo, možda nekad i veća pomoć naći mu posao, hobi za animaciju, jer to je dugotrajna pomoć. Vi nekome kupite hranu za tjedan dana, a šta nakon toga? Tako da bi trebalo promišljati. Dati priliku i poštovanje. Točno, krenuti uvijek kod sebe. Šta ja trebam, kako ja funkcioniram i onda promisliti kako drugi i pomoći čovjeku da živi šta kvalitetnije. Onda smo svi sretniji, manje smo ogorčeni, frustrirani, spremni smo na druženje. To sve zapravo lančano povezano. Niko nije jedinka za sebe i samodostatan. Ali sad ste rekli glavnu riječ, kad promišljamo o sebi, što i ja mogu učiniti drugome, a ne biti usredotočen samo na sebe. Ja znam, i vi ste to zapravo iskazali, koliko vi poštujete starije sugrađane. Među njima je, pretpostavljam, i vaša obitelj. Da, svakako. Evo, iskoristio bih ovu priliku reći da sam izrazito sretan i bogat čovjek jer sam imao najvrijednije kroz svoj život, a to je roditeljski dom. Pa bi ovu vašu emisiju iskoristio da pozdravim svoju majku Franku koja vas sigurno gleda, inače je trenutno nepokretna, ali Bogu hvala, to je svoj život. A volio bih pročitati pjesmu za svoga pokojnog oca koji mi je strašan uzor, za koju su me prijatelji nagovorili. Htio sam napraviti knjigu sa 954 osobe, da ono 955. mjesto bude za sve one koji nisu stali, da se niko ne nađe uvrijeđen. Naravno. Onda su me prijatelji rekli, nagovarali, budalo, pa to ti radiš, pa stavi svoga oca, nemoj oca izbaciti. Eto, na kraju... Jer on to zaslužuje. Tako je, svakako. Jer je bio pravi otac. I evo, moram zahvaliti prijateljima što su me uspjeli nagovoriti da uzor broj 1 u svom životu stavim kao 955. osobu u knjigu Kadenu šibenskih ljudi. Pa bi, evo, ako mi dozvolite i pjesmu mome ocu. Može. Dakle,
Čačine ruke, ruke puna truda, pune muke. Čačine ruke život mi dale, u njima sve najbolje šta su znale. Čača, bio si čovjek i po, zato te danas volim slipo. Bio si sve što mi treba, za tvoga sina poklon zemlji s neba. Sad kad spavaš svoj vječni san, jednostavno želim da te od sebe dam. Čača, želim sad jedno reći, za Sinišu, tvoga sina, ne postoji čovjek veći. Bravo, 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 bravo. Evo, to je zapravo opet jedna poruka svima nama da grlimo, da čuvamo kao najveće blago naše stare. Jesu li nemoćni ovako ili onako, sigurno nas trebaju, a njihove ruke su nas toliko grlile, toliko bile tople, izgradile nas na kraju krajeva u ljude, u poštene, odgovorne i časne. Uzvratimo im jednakom mjerom. Uvijek smo im bili prioritet i ne smiju oni sada, pogotovo ovo vrijeme blagdana, biti negdje sami. Zato je jako važna poruka od naše drage Carmen, da od obitelji naučimo kako se voli. Da od obitelji, od najranije dobi znamo međusobno poštovanje, pa i kad odrastemo da nas ne trebaju roditelji pitati jesi li zvao baku, didu, jesi li ovo ili jesi li ono, jer će dijete već imati tu ljubav u sebi. Evo nekoliko riječi od vas, Carmen, o toj ljubavi, a onda molim kolege da nam pripreme reportažu, odnosno recitaciju od gospodina Iveka Milčeca, gdje je napisao posebnu pjesmu svom gradu Zagrebu, s obzirom da je bio u inozemstvu, a već je bio kod nas u studiju i jako vam se dopala i onda sam obećala da će biti ponovo objavljena u našoj emisiji. Carmen, o ljubavi ponajprije iz obitelji. Ovako, u Dalmaciji gdje ja živim su muškarci dosta kruti i tvrdi. Oni vam neće reći volim te, neće vas zagrliti, poljubiti kao što je to možda u nekim drugim krajevima, ali vi kod dijelima osjećate da ste zaštićeni, sigurni, da imate oslonac, da možete razgovarati, povjeriti se, da možete zdravo i posladiti se, jer to gradi karakter i naučite se da znači ne morate se u svemu slagati, ali se poštujete međusobno. Ja sam imala uvijek takav odnos sa svojim tatom, mamom, bratom i sestrom, znači različiti ukusi od hrana, muzike, svega. Ono kad nije bilo oko toga da je neko godilo gori. I to vas nauči da i u društvu se tako ponašate, da birate prijatelja koji slično razmišljaju. Ja imam jako puno prijatelja i prijateljica i u Hrvatskoj i van Hrvatske. To su prijateljstva koja traju od djetinjstva. Naravno, neka se filtriraju, jer okolina nam nametne društvo, pa škola i tako, ali stvarno mogu reći da ja iz svakog perioda imam bar po jednu osobu s kojom sam dan danas bliska, da to nije ono povremeno čut se, nego doista znamo što se jedno drugoga dešava i pratimo to, podržavamo se, smijemo se. Nisam za virtualna prijateljstva i poznanstva u redu kad je u pitanju posao i neke stvari, da, ali mene ništa ne može zamijenjati ovaj pristup oči u oči, jer vi osjetite čovjeka, njegovu iskrenost, način na koji se ponaša i prema drugima, ne samo prema vama, jer vi trudite osobu u okruženju i u prilikama koje nitko možda ne pokazao namjerno sam. Tako da imam to neko šesto čulo kad se tiče intuicija prema ljudima. Na kraju krajeva i neverbalna komunikacija puno govori. I samo sam htjela malu crticu iz vašeg djetinjstva. Rekli ste nikako vas roditelji nisu prezaštićivali ili da ste bili povlašteni u odnosu na drugu braću i sestre? Točno, jer je to stvarno fenomenalno. Jer ja sam naučila se i odgovornosti i izboriti za sebe i snositi odgovornost za ono što radim. Jer svi što radimo ostavlja trag ne samo nama, nego i ljudima oko nas. Trebamo biti odgovorni. I ako učinim nešto sebično, što drugo
obeštećena bilo koji način. Ja nisam dobra osoba, ja sam tako odgojena. I mislim da je to ispravno, ne zato da sam tako odgojena, nego ako bilo kome škodite, ne možete se dobro osjećati. Tako Još je. bi se nadovezao, ako mogu, ne samo obitelj. Moramo biti otvoreni prema široj okolini. Pozdravljam Berbantu iz Primoštena, koji trebali smo se slučajno susreli na onkologiji Čakula, da skratim nakon razgovora mene i Barbe Ante. Barba dođe do mene zahvala njegove kćeri. Barba Ante odluči nastaviti liječenje. Budite otvoreni, šaljite svjetlo prema nepoznatim ljudima. Ne moraju to biti vaši prijatelji, poznanici. Sasvim slučajni susret, budimo pozitivni, I neka vam to bude stil življenja zapravo. Tako je, šaljimo svjetlo u svijet i nismo zapravo ni svjesni koliko sa jednom lijepom riječi dajemo blagoslov. Tako je. Evo, idemo čuti gospodina Milčeca pa se vraćamo. V naručje zeti. Gledim gore v turnje katedrale, pak si gruntam, kak Zagreb z visine zgledi. Je li lepši, vekši, a v duše još mekši. Jed strancu frajerski namigne, kad zdaleka na Tomislavac stigne. Štel bi jemput na turnje se popeti, pak cijeli Zagreb z vama skupa v naručje zeti. Evo nas, poštovani gledatelji, pri samom smo kraju emisije. Toliko smo čuli sjajnih poruka, životnih poruka, svjedočenja o tomu koliko je bitno da mi budemo to svjetlo. To ste mi tako lijepo rekli, da mi budemo svjetlo drugima. Jer možda smo baš taj dan blagoslov nekome jer smo mu nešto lijepo rekli, dotakli smo ga, a to je onda i naš blagoslov. Evo, draga Karmen, vi svoje planove, čestitke ljudima, što njima želite, sebi, evo, izvolite. Predivno ste to rekli, teško se nadovezati dalje na vas, ali moja osobna poruka je da prvo vodimo računa o samima sebi, da budemo jaki, sretni na koji god način treba, jer kad smo mi dobro, onda je okolina oko nas dobro, mi možemo pomoći drugima i dati primjer drugima. Znači, trebamo biti zahvalni, čuvat se, ne biti teret drugoma, jer ako se ja razbolim vlastitom zanemarivanjem sebe, ja sam teret svojima, a ja to ne želim biti. I mislim da bi svi trebali biti odgovorni, pomagati se, nasmijavati, jer u biti na kraju dana nebitno u koliko velikoj kući živite, koliko imate novaca na računu, koji auto vozite, nego bitno kako se vi osjećate uz ljude koji su do vas. I koliko ste vi usrećili druge. Hvala vam lijepo. Za kraj imamo samo da čujemo pjesmu koju sam ja vas zamolila da ispričate jer je riječ o ljubavi. Točno tako. Izvolite. Moja poruka za kraj bi bila ljubav. Pjesma se zove Tu noć kad sam je posljednji put voljela. Tu noć kad sam je posljednji put voljela i kad sam ja tebe posljednji put volio, jesi li znala kako je to posljednji put da me voliš i jesi li znala kako je to posljednji put da ja tebe volim? Tu noć kad si me posljednji put voljela, volio sam te kao nikad prije i ne znajući da je to posljednji put kako te volim i kako nikad više neću osjetiti miris tvojih kosa umiveni svježinom noći, kako nikad neću više gledati sjaj u tvojim očima, očima žene koja voli. Iako se nikad ne pitam zašto se je desila posljednja noć kako si me voljela, nikad ne tražim opravdanje samome sebi, ne mogu dokučiti razlog svoje žalosti, ne mogu dokučiti zašto nikad više nisam odsjetio tvoje ruke oko svoga vrata, slador koji me je hranio svime potrebitim za sretne život. Tu noć kad se me posljednji put voljela. Hvala najljepša. Evo, završena emisija skoro, poštovani gledatelji. Još samo trebam najaviti spotić, ali prije toga želim od sveg srca zahvaliti, iskreno čestitati. I ovo nije posljednji put da smo se mi ovdje vidjeli. Volimo se sigurno. Želim vam puno mira, zdravlja, jer ono najvažnije što imate, to je ljubav. I samo neka nas sve druge dane prati i neka zapravo svima bude poruka da budemo svjetlo jedni drugima. Najljepša vam hvala. Evo, poštovani gledatelji, ista poruka i svima vama. Za kraj opet su oni koje svi mi volimo.
Udruga osoba s intelektualnim teškoćama Krapina, koji zapravo sada u ove dane skupljaju sredstva za izgradnju svoje stambene zajednice u danima gdje bi živjeli u danima kad njihovih roditelja, odnosno skrbnika, više ne bude. Svako vam dobro i volite se, dragi ljudi.